Organizatorom ovogodišnjih bilogorskih jeseni je KUD Bilogora Kapela. A upravo smo ovo jesenje poslijepodne uljepšale čajice tek nastalog prvog vokalnog sastava Bilarice, koji je naravno dio našeg KUD-a. Vokalni sastav se oformio prije nekoliko mjeseci, te smo imali već dva uspješna nastupa, za dan općine Kapele, te za 130. obljetnicu postojanja hor KUD-a Golub. Otpjevale su na bilogorski napjev Žito žela Barice, te slavonski napjev Visok Penđer. Njihova vojiteljica je Darija Kos. Molimo još jedan pljesak za njih. Ovom prigodom pozdravljam predstavnike općine Kapela, predstavnike Bjelovarsko-Bilogorske županije, ravnateljicu škole Ana Mariju Tuškan, sve predstavnike i voditelje KUD-ova, sudionike u kulturnom umjetničkom programu, predstavnike udruga, učitelje i škole, sponzore, naše roditelje te vjernu publiku. Molim gospodina Damira Beta, predsjednika KUD-a Bilogora Kapela, da otvori ove 9. bilogorske jeseni. Lijep pozdrav svima, evo danas smo se okupili, došli su nam i ove 9. znači bilogorske jeseni. Baš prije tjedan dana me je gospodična ravnateljica u Mostima pitala koje su to, a ja nisam baš ovoga znao odgovoriti na pitanje, ali evo ga, ja sam ipak novopečeni predsjednik, pa nisam ovoga mogu pogoditi brojčano. Ali evo, 9. su, meni je drago da smo se ovdje okupili, drago mi je da su ovdje, znači naše udruge iz naše općine. Htio bih pozdraviti gospodičnu Anu Mariju iz osnovne škole Mirka Pereša, znači predstavnike županije, pedagoginju, učiteljice naše udruge, znači Bilogorska sela, udruga Kapela, žena, udruga Gornje Zdjelice, udruga Donje Moste, ovoga žena Mostoljanke, ne znam jesu tu, udrugu Babotok, tako, evo ga i naše roditelje, a i djecu. Moram priznat da dosta smo se naradili, evo, i ja mislim da ćemo zadovoljiti u vaše ukuse, tako da na kraju još samo želim pozdraviti KUD-ove koji su naši gosti i ja mislim da će im biti ugodno ovdje kod nas u Kapeli. Evo, hvala vam lijepo i ugodno se zabavite danas. Hvala. Ovogodišnje bilogorske jeseni imaju temu svadba, ili kako u narodu kažemo svatovi, što ste mogli primijetiti ulaskom u dvorište doma, a isto tako razgledavši predvorje doma. Dakle, mogli ste pogledati izložbu svadbenih fotografija naših predaka. Uz to, htjeli smo vam dočarati izgled nekadašnjih dvorišta. Nakon nastupa KUD-ova uslijedit će revija svadbene narodne nošnje. Cilj revije je pokazati raznolikost ruha unutar naše županije, ali i šire. Revija nije natjecateljskog karaktera, već su svi sudionici došli sa željom da pokažu svoje ruhu u najljepšem izdanju. Prvi će nam se predstaviti KUD Palić na Severin. KUD Palić na Severin osnovan je 1998. godine s ciljem očuvanja tradicije izvornog folklora i pjesama bilogorskog kraja, s naglaskom na mjesto Severin i Oravac i njihovu okolicu. KUD broji preko... KUD broji preko 70 članova podijeljenih u više sekcija. Folklorna dječja sekcija, odrasli i treća dob, tamburaška, dramska i pjevačka sekcija. Pri KUD-u radi igraonica za djecu predškolske dobi koja je odobrena od nadležnog ministarstva. Česti su gosti na susretima folklora kako u Republici Hrvatskoj, tako i u inozemstvu. I uvijek su dobre volje pokazati svoje običaje. Redovito se pojavljuju na smotrama naše županije. Dječja skupina već je dva puta nastupila na državnoj smotri folklora u Kutini, gdje su se osvojili treće mjesto i brončanu medalju. Predstavljali su našu županiju na vinkovačkim jesenima i na đakovačkim vezovima.
Dobitnici su plakete općine Severin za očuvanje tradicije naše općine i međunarodnu suradnju. KUD svake godine organizira međunarodne susrete folklora Severinsko ljeto, koje se održava 24. lipnja na blagdan Svetog Ivana Krstitelja, kada je i dan općine Severin. U jesen organiziraju jesenske duge noći, a u prosincu dječje susrete folklora Igra kolo. Predsjednica KUD-a je Ljiljana Raičković, a vojiteljica dječje skupine je Martina Sabađija. Izvešće nam scenski prikaz Igra kolo.